Kad neko dijete ima simptome vezane uz tumor, njegov pedijatar, liječnik opće prakse ili lokalna bolnica uputit će ga liječniku specijalisti za dječje maligne bolesti, pedijatrijskom onkologu. Vaše dijete bit će podvrgnuto medicinskim pretragama pomoću kojih će se utvrditi vrsta tumora od kojeg boluje i stupanj proširenosti. Na temelju tih podataka odredit će se vrsta liječenja. Tri su glavna načina liječenja tumora. Kirurško liječenje. Tumor se otklanja operacijom. Lijekovi koji uništavaju stanice tumora. Citostatici ili kemoterapija, imunoterapija, molekularna ciljana terapija. Radioterapija ili zračenje. Pedijatrijski onkolog detaljno će ti objasniti koji je od ovih načina ili njihova kombinacija najprikladnija za liječenje tvog tumora i od čega se sastoji. Bolničko osoblje upoznaće tebe i tvoje roditelje s osnovnim mjerama predostrožnosti u svezi s tvojim liječenjem. Uz liječenje trebaš nastaviti s obavljanjem uobičajenih aktivnosti, dakako ukoliko se dobro osjećaš. Tijekom cijelog liječenja ne smiješ uzimati nikakve druge lijekove niti primati bilo kakva cjepiva bez odobrenja tvog liječnika. Ovo obavezno prenesi i svojim roditeljima. Tijekom liječenja morat ćeš neko vrijeme provesti u bolnici. Gotovo sva djeca, a naročito ona mlađa, žele da roditelji budu stalno uz njih. E pa ako se i ti tako osjećaš, znaj da je to sasvim prirodno i normalno. I nemoj se stiditi pitati svoje da te posjećuju što više mogu. Ovo je dio naše bolnice u kojem se nalaze dječje sobe. Tu možeš odabrati svoj kutak i u ovom virtualnom svijetu urediti ga kako se tebi najviše sviđa. Klikni na ovu ikonu te odaberi i uredi svoj bolnički kutak. Mnogi dječji odjeli u bolnicama zapošljavaju učitelje i odgajatelje, tako da djeca koja se dobro osjećaju mogu pohađati bolničku školu ili vrtić. Roditelji, nekoliko savjeta i za vas.